Bok, ja sam Dan iz Saveza izviđača Hrvatske. Predstavit ćemo vam danas naš projekt, internet platformu Go Scouting Croatia. Svi znate da izviđači vole kampirati na otvorenom, vole boraviti u prirodi, u šumi, na livadi, uz potoke, rijeke. Ova platforma, ovaj projekt omogućit će tisućama izviđača iz Europe i svijeta da dođu u Hrvatsku, da borave u Hrvatskoj, da upoznaju lokalne ljude i običaje. Na koji način? Tako da projekt obuhvaća suradnju sa lokalnom zajednicom, dakle sa gradovima i općinama, koji kad uđu u projekt daju na korištenje neiskorištena zemljišta. Dakle, korištenjem neiskorištenih zemljišta omogućit ćemo tisućama mladih ljudi iz Europe da dođu u Hrvatsku, da kampiraju, da se zbliže sa hrvatskim prijateljima, da koriste lokalne proizvode i to je ono sve što će se nalaziti na toj platformi. Dakle, osim terena koje ćemo staviti u funkciju, sva ponuda koja će se nalaziti u okolici tih terena će se nalaziti na karti uz mogućnost volonterskih akcija koje će izviđači raditi u zajednici. Stoga smatramo da ćemo na ovaj način potaknuti i turizam, zbližiti lokalnu zajednicu, ali i omogućiti doslovce tisućama mladih ljudi iz Hrvatske i svijeta da se zbliže, da se bolje upoznaju, jer kako mi kažemo, izviđači stvaraju bolji svijet. To me, Go Scouting Croatia is an essential platform since a lot of foreign scouts like to come and travel to Croatia. And yeah, indeed, it's going to help them to meet local people and to find great spots where to camp.